Umjetna inteligencija promijenila je razne sfere našeg života. Kako AI utječe na način komuniciranja i kako transformira odnose s javnošću, novinarstvo i obrazovanje, tema je Dubrovačkih medijskih dana. Pa tema je iznimno aktualna, dakle tema ovogodišnjih Dubrovačkih medijskih dana je generativna umjetna inteligencija, aplikacije poput ChatGPT-a, ali sve veća integracija generativne umjetne inteligencije u digitalne platforme i tražilice koje koristimo. Zašto? Zbog toga što ja primarno u svom istraživanju promatram taj fenomen iz perspektive informacijske infrastrukture, dakle kako se informiramo danas, iz kojih izvora se informiramo, ko kreira tu informacijsku infrastrukturu i što to znači za demokraciju. Ono što vidimo zapravo jest taj pomak u posljednjih 20 ili 30 godina od toga da smo imali neko zajedničko informacijsko okruženje gdje smo svi gledali više manje istu televiziju ili slične televizijske kanale, do toga da danas se informiramo i formiramo naše mišljenje, uključujući političko mišljenje, u vrlo izoliranom mjehuriću naše osobne interakcije sa alatima, odnosno aplikacijama kao što su ChatGPT ili umjetna inteligencija, generativna umjetna inteligencija, gdje to što mi dobijemo nitko ne dobije i to što mi dobijemo nitko ne zna što smo dobili. I za potencijal demokratske deliberacije, razgovora, svađanja, ali konsenzusa koji je važan za demokratsko društvo, takva fragmentacija informacijske sfere je vrlo problematična. Ova konferencija od samih svojih početaka raspravlja o temama koje su aktualne za komunikološke stručnjake. Ovo nije prvi put da se raspravlja o umjetnoj inteligenciji. Ovo su 17. Dubrovački medijski dani i međunarodna znanstvena konferencija koja u biti od samog početka Fakulteta za medije i odnose s javnošću, prije je to bio odjel za komunikologiju, postoji na našem sveučilištu u Dubrovniku i kroz naravno tih 20 godina smo se pozicionirali na tom jednom znanstvenom i profesionalnom tržištu, uvjetno rečeno, kao jedna od najrelevantnijih konferencija i iznimno mi je drago da imamo jako puno sudionika koji su nam došli iz Europe i čak iz Amerike, tako da će sigurno ovih 2 dana biti jako dobro ispunjeni sa različitim iskustvima i promišljanjima teme ovogodišnje konferencije. Ono isto što nam je bilo jako drago da smo u organizacijskom tom jednom dijelu se točno uklopili u tjedan kada na UNESCO-voj, dakle globalnoj razini, se obilježava tjedan medijske informacijske pismenosti, a naš Fakultet za medije i odnose s javnošću je ponosni član tog udruženja za medijsku informacijsku pismenost, tako da smatramo da osim u ovom jednom znanstvenom smislu trebamo otvarati te aktualne teme iz medijske sfere, ne samo radi razmjene znanstvenih iskustava, već praktičnog prenošenja našim mlađim kolegicama i kolegama. Posebno sam ponosan da danas je 10-godišnjica od konferencije Dubrovačkih medijskih dana kada smo isto tako bavili se problematikom umjetne inteligencije, čime smo na neki način bili među prvima ili ako ne čak i prvi u Europskoj uniji koji su organizirali takvu jednu konferenciju. Prije početka službenog programa Dubrovačkih medijskih dana održan je početni sastanak Jadranskog observatorija za digitalne medije, projekt ADMO 2.0. Radimo aktivnosti fact-checkinga, aktivnosti medijske pismenosti, cijeli niz različitih istraživanja koje za cilj imaju utvrditi ekosustav dezinformacija koje djeluju na području Hrvatske i Slovenije, zatim cijele istraživanja koje se bave nekakvom upravljanjem, radom samih platformi, kako one se bore protiv dezinformacije, kako poštuju pravila koja su propisana sa digitalnim aktom. Lažne vijesti, deepfake-ovi, kako novinarstvo koristi umjetnu inteligenciju u doba dezinformacija, samo su neke od tema ove dvodnevne međunarodne konferencije. Ima jako puno tema. Ja bih pozvala naše mlade kolegice i kolege koji možda nisu stigli jutros doći da nam se pridruže tijekom današnjeg dana ili sutrašnjeg dana, s obzirom da se više od 40 različitih tema otvara kroz paralelne sesije, tako da mislim da ne bi baš bilo ok da i jednu izdvajam kao najzanimljiviju. Ovo je prilika da se poslušaju predavanja vrhunskih svjetskih stručnjaka o aktualnoj temi umjetne inteligencije i to sve na jednom mjestu u zgradi kampusa Sveučilišta u Dubrovniku.